god to se činilo i ne činilo razumnim, tako komunicirati. Krenula je obnova lakše oštećenih kuća i do sada smo završili 1350 kuća gdje je dobar broj ljudi iz takvih kuća bio u kontejnerima, jer primjerice kuća je zelena, ali stradao je dimnjak i nije bilo moguće boraviti. Dakle, sanacijom takvih oštećenja 1300 kuća, vlasnici su sami sanirali oko 600 i nešto kuća, dakle mi smo na brojci blizu 2000 obnovljenih kuća na cijelom području Banovine. Što se tiče izgradnje zamjenskih kuća, ili kuća, možda ne koristi termin zamjenski, ali što se tiče izgradnje trajnih kuća, to je počelo prošloga ponedjeljka i sami ste vidjeli. I svaki tjedan je intenzitet oko 30 ugovora sa izvoditeljima. Tako je bilo i pretprošli tjedan i ovaj, tako je bilo i jučer i sad smo na brojici od potpisanih ugovora za 120, čini mi se, kuća. Po modelu za koji se odlučuje vlasnici, dakle bilo da je riječ o konvencionalnoj gradnji, zidanju ili ovi modularni objekti. Dvije su počele, u pripremi je 10 lokacija za dalji nastavak i kako vrijeme bude odmicalo, iz tjedna u tjedan će se taj intenzitet podizati, tako da će u dogledno vrijeme to zaista uzeti maha i ova izgradnja potpuno, dakle, objekata koji su potpuno uklonjeni i grade se novi. Dakle, nisu u prioritetu. Dakle, vi ste i ovdje imali kontejner čovjeka koji je prijavljen u Zagrebu, koji se prijavi 2 mjeseca, on ga je dobio. Imate primjera gdje ljudi traže kontejner, ali imaju, dakle, oni jesu na popisu, ali imaju uvjete biti u nekakvom pomoćnom objektu pored svoje kuće. Dakle, nitko nije pod vedrim nebom, nitko nije na hladnom. Dakle, svi na neki način imaju smještaj. Da treba 200 kontejnera, kažete Čuo da ne treba. Snage. Dobro. Ovako, znači, gospodin Željko Radovanović je rekao na području Sisačko-moslavačke županije da treba još oko 200 kontejnera. Da li su to ljudi koji su smješteni u nekakve pomoćne privremene objekte, ja to ne znam, na području cijelog, znači. Ali ja smatram da kontejner koji je uredski nije smještaj. Ljudi, evo tu nam je gospođa koja je 13 mjeseci bez sanitarnog čvora, ima to i to. Jel to smještaj? Nije. Ovo vrijeme, pogotovo...